Bok ljudi, ja sam Siniša, dobrodošli u moj prvi klip. Ovo iza mene je Felicia 1.6 MPI, 97. godište, 260.000 km. Na njoj ću danas raditi mali servis, zamijenit ću ulje, filter ulja i filter zraka. Znači prije nego krenem treba podići haubu, sad ćemo to napraviti. Evo ga. Znači treba otvoriti čep za ulje. I sad bi trebao dići auto na dizalicu. Prije nego krenem sa ispuštanjem ulja, zamijenit ću filter zraka. Znači filter zraka. Stari filter ću sad izvaditi. Znači vadi se jednostavno, tu imaju ove kopče. Evo, stari filter, prljavi i odvrtan. I ovdje sad imam novi filter kojeg ću sad odpakirati. Evo ga, to je to, znači on se samo utisne unutra. I kad se utisne unutra, samo se poklopi s ovim poklicem. Jedna, druga, treća i ova nezgodna, četvrta. Evo. I to je to. Zamijenio sam filter zraka. Inače bi ovo trebalo raditi sa klocnama. Ali ja ću se sad zakrpati. Znači samo ću dići na dizalicu. I nadam se da neće ništa biti. Evo ovako, znači to je dizalica. Sad ću pozicionirati. Evo, kotač je u zraku, auto stoji na dizalici. Evo ga, sad ću se zavući pod auto. Znači. Evo. Znači, to je čep kartera. Jer ću staviti posudu ispod i ispustiti ulje. A ovdje tu se nalazi filter ulja, koje kada ispustim ulje ću isto zamijeniti. Još malo sa ključem. Evo, mislim da je tu. Samo pazi da mi čep ne upadne unutra. Opa, evo ga tu. Eto ide ulje. I to je to, sad ću pričekati da se isprazni. Evo sad lagano odvrćem i iskidam filter. To lagano i ulje iz filtera u posudu. Filter. Sad ću uzeti malo ovog ulja. Malo na prst.
I fino namazat na filter, malo na Dichtung. Eto. I evo ga, sad ću zašarafiti novi filter. Znači lagano. I zaoću ga rukom. Znači sve koliko ide. Evo ga. To je to. I evo ga, stežem šaraf na karteru. Znači čep kartera. Ništa pretjerano. Ide lagano. Točim 10:40 jer su mi to preporučili zbog starosti auta i pređenih kilometara. Evo ga, idemo sad lagano. Opa. Natočio sam negdje 3,5 litre ulja. Evo sad idemo upaliti auto. Znači lampica pritiska ulja, evo ga, ugasilo se. Sad ću staviti par minuta da radi, onda ću provjeriti razinu ulja i dodat ako treba. I to je to. Mali servis je gotov, zamjena ulja je gotova. Sad ću se ići malo provozat. Hvala na gledanju, nadam se da vam se svidio klip. Imat ću još videa u budućnosti, pa nadam se da ćete pogledati.